Ja sam Zečanin i ja se ponosim s tim što sam Zečanin. Nije stid nositi vrline i mane svojega kraja. I nije stid ostati svoj, bez obzira što radio, gdje bio, imao poraze ili pobjede u životu. A znate li što je stid i sramota? Kandidovati se za gradonačelnika glavnog grada države, koja kada je odlučivala o svojoj samostalnosti, zbog ličnih interesa nisi imao kad da dođeš i kažeš jesi ili za ili si protiv takve države. To je sramota i ljudska i crnogorska. Možete misliti koliko se šansi za proizvodnju hrane u Crnoj Gori otvara u situaciji kada realizujemo nove investicije u turizmu vrijedne 3 milijarde eura. Siguran sam da će to biti i da već jeste velika inspiracija za vrijedne Zečane, za vrijedne domaćine koji će već od sada razmišljati kako mogu bolje oplemeniti svoje imanja, kako se mogu bolje tehnološki opremiti, kako mogu bolje obučiti svoje potomke, da se usresrede na korišćenje onoga što su realni razvojni resursi ovoga kraja, onoga što treba da da, rekao bih, vrlo važan pečat daljem ekonomskom prosperitetu naše države.